Humanitarna akcija Moje je srce veliko i ove 2018. godine uspješno je završena. Kroz proteklih nekoliko godina uspjeli smo vratiti osmijehe na lica djece i odraslih kroz razne humanitarne projekte. Ove godine pomogli smo udrugu osoba sa intelektualnim teškoćama Vretenac Slatina i specijalnu bolnicu za kronične bolesti dječje dobi Gornja Bistra. Organizacija hrvatskih seljenika u Irskoj pod nazivom Start from Scratch Ireland i ove godine sa nazivom Moje srce veliko uspješno je uz pomoć svih Hrvata diljem Irske prikupila veliki broj potrebnih proizvoda i poklona koji su uručeni djeci, onima koji to zaslužuju. Još jedna godina i humanitarna akcija je iza nas, a već se radujemo novoj 2019. i sa njom na dolazećoj humanitarnoj akciji. Ovim putem zahvaljujemo se svima vama koji ste nam pomogli vratiti osmijeh na dječje lica, ne zato što mi to možemo, nego zato što oni to zaslužuju. Zato da dobijemo donaciju od strane hrvatskih iseljenika u Irskoj. Cijela akcija se zove Moje srce veliko i organizira se na području cijele Hrvatske. Mi smo dobili ovu donaciju zapravo od strane našeg Slatinčanina Vedrana Šoltića, koji je također iseljenik u Irskoj. I oni su zadnja dva mjeseca skupljali i pripremali poklone za našu udrugu. Skupljeno je 38 personaliziranih paketa i 19 didaktičkih pomagala koje ćemo koristiti za opremanje senzorne sobe ovdje unutar škole i u toj senzornoj sobi ćemo raditi sa djecom sa teškoćama u razvoju i sa svima kojima je senzorna stimulacija potrebna. Ovim putem im se zahvaljujem, oni danas nisu s nama, ali će vidjeti vaše snimke, vidjet će našu pjesmu koju smo za njih pripremili. I evo, mi se stvarno zahvaljujemo i nadamo se da ćemo i mi jednog dana imati također priliku nekom pomoći. Oh.